Svakako život, moj osobni život u Beninu je, rekao bih, malo raznolik bio, zato što kada krenem, ako krenem iz početka od trenutka rođenja i do trenutka svijesti o sebi, o prirodi, o ljudima, oko sebe je uvijek, rekao bih da je uvijek vladala neka atmosfera zajedništva, osjećaja zaštite, jer evo, živimo svi u istoj kući, odnosno kuće su evo, zajedno, nema tu razlikovanja susjeda od susjeda, nego svi smo jedna obitelj. Tako da, zato se na kraju krajeva u Africi kaže da jedna osoba rađa, ali cijelo selo odgaja. Znači, dijete nije nikada dijete svojih roditelja, nego je dijete cijeloga sela. Ne. I to te naravno tjera na određenu pristojnost ili pristojno ponašanje, uvažavanje drugoga, osjećaja zajedništva, pripadnosti drugome. Ja sam evo rastao u tom ambijentu gdje stvarno je svaki član društva, obitelji, sela, zaštićen član. I što se tiče, kada gledamo odnos prema drugim članovima, pogotovo mojim vršnjacima tada, evo, na primjer, na razini igara, mi nismo imali niti danas mnogi imaju suvremene tehnologije u smislu igre, video igrice ili neke takve, nego smo zanimljivo uzeli, na primjer, kamenčiće i onda smo skupljali vrećice po selu i zamotali s tim da poprima oblik lopte i s tim smo se igrali nogomet po selu. Bio sam evo, vratar tada dok nisam slomio ruku pa sam odustao od nogometa, ali evo, to je... Tu se vidi zapravo već određena kreativnost kod nas i naše igre su se sastojale više manje u druženju, ispričavanja priča i priče jedni drugima i uvijek su bili nekako neke te tradicije, afričke tradicije bi nazvao mudrost ispod baobaba, to znači zapravo to veliko stablo gdje pred večer je netko od starih nas okupio kao djecu i pričao nam je neke priče iz prošlosti. Ali to su priče koncipirane na način da imaju uvijek nekakvu odgojnu poruku. Dakle, da to zapravo pedagoške priče koje su već tada oblikovali naše svijesti. Dakle, evo, to je početak na neki način moga života u selu koji se zove Ondji. To je taj evo, zapadni dio Afrike, država Benin, u tom južnom dijelu. I onda kasnije krene čovjek u školu, ali evo, tu je možda najuzbudljiviji trenutak mog života, zato što moji vršnjaci su krenuli u školu, škola se tamo plaća, moram platiti školarinu, moji roditelji nisu imali. I onda, s obzirom da su svi krenuli, onda sam rekao, pa budem i ja krenuo. Što se tamo događa, evo, da budem tako banalan, kako kaže, kud svi Turci, tudi mali mujo, pa onda evo, svi idu, pa idem ja. Premda nisam bio svjestan što to znači platiti školarinu. Pa su me i učitelji redovito izbacivali iz razreda kada god treba platiti školarinu. E pa tada kada sam išao u školu doslovce je to zapravo značilo 10 kuna. 10 kuna školarine godišnje, na godišnjoj razini. Ali roditelji moji nisu mogli ovoga to. Bilo nas je sedmero u obitelji, sedmero djece, to znači ukupno devetero članova obitelji. I imati tada 10 kuna, to za nas znači da proživjeti skoro pa mjesec dana, cijela obitelj. Moji roditelji su radili na polju, mi smo i radili na polju. Ono što se od toga dobivalo nije da smo nešto toga zarađivali, nego to, s tim smo se prehranili doma, kukuruz, krumpir. I to nam je bilo za potrebe doma, ako uspijemo nekome nešto prodati, to je dobro. Ne? Tako da obitelj na toj razini hrane, nije da smo oskudijevali toliko koliko smo na novčanoj razini. Dakle, pretvoriti to u novčanu vrijednost, to je bilo teško. Tako da nisu mogli platiti. Ali evo, učitelji, kažem, su me uvijek pustili svake godine u viši razred kada su vidjeli da je evo, to dijete posebno pametno, šteta bi bilo ne pustiti ga. Evo, tako sam završio i osnovnu školu, da nisam evo, ništa platio. Nekako sam evo, se provukao kroz njihovu dobrotu. I pa srednja škola koji tamo kod nas traje 4 godine, pa onda kasnije se nastavlja u gimnaziji u gradu. To su dvije različite stvari kod nas.
a gimnazija traje 3 godine. I tu zaista evo, dođeš u grad, napuštaš svoje selo, rekao bi to određeni šok, gdje vidi kako drugi žive, djeca bogataša, kako oni imaju sve, ti gledaš za vrijeme ručkova, kako oni jedu, a ti ne možeš jesti. Mislim, tada si malo frustriran, ali opet se ne obeshrabriš, nego to ti baš postaje poticaj da uspiješ, da kasnije drugima možeš omogućiti da ne imaju, da nemaju isti taj put koji ti ste imao, da može biti njima na pomoć. Ja mislim da umjesto da se obeshrabrim, tada sam se čak još više ojačao. I danas mi je drago što sam nekako izdržao, što sam prošao kroz taj put, bez toga vjerojatno ne bi bio ono što sam danas. Puno se toga promijenilo. Ja se sjećam uvijek svog prvog, drugog, trećeg, dakle osnovne škole cijelo se sjećam gdje smo imali nastave u kolibama. To su doslovce kolibe. Krovod je bio od slame i onda kada pada kiša, onda sve je mokro. S tim da smo mi pisali na pločice. Dakle, on svako je imao svoju malu pločicu. I onda sa kredom smo pisali. Ako pada kiša, gotovo, sve ode. Dakle, tako da tu je, danas je to nepojmljivo. Danas i dalje djeca tamo imaju pločice, ali čisto za nastavu u tom trenutku prije nego prepišu u bilježnice. To je već jedan veliki pomak. A drugo, kada sunce grije, a Bogu hvala, u Africi smo pa ima sunca, to je vrućina, to stvarno to je nepodnošljivo, to je sve ulazi u razred, mi to ne možemo, ali u tome smo i uz znoj i pisanje kredom, sve smo to izdržali. Danas stvari idu zaista na bolje. Dakle, evo ja sam otišao iz Benina prije 15 godina i kada gledamo danas ono što se ostvarilo i ono što država nastoji raditi ili neke mjesne zajednice tamo, ili ako uzimam konkretno svoje selo, koliko smo iz Hrvatske pomogli tamo i da djeca uopće imaju pitku vodu u školi, to je napravila jedna osnovna škola tu u Zagrebu preko mene, dakle da djeca mogu imati pitku vodu u školi, inače smo morali dugo hodati ili svatko je nosio od kuće u kanestrima vodu da može imati tijekom nastave i dok je u školi. Tako da je to puno pomaka i na razini udžbenika danas i bilježnica, olovaka, to je nešto što je danas prisutno. Pa možemo reći da je tu negdje već se pomalo bliže europskom standardu nego što je bilo. Naravno da zgrade nisu još zgrade kako treba biti, ali svakako su bolji životni uvjeti. La scolarité est entièrement à la charge des parents, alors que ces mêmes parents payent l'impôt. Maintenant, tous les enfants que nous avons, c'est ça encore une différence, tous les enfants que nous accueillons dans nos écoles ne sont pas des enfants de fonctionnaires. Donc il y a des enfants des ouvriers, il y a des enfants des paysans. Hein? Et avec eux, on essaie d'étudier les modalités de paiement pour pouvoir répondre aussi aux besoins des enseignants. Et l'autre chose qui est frappant, c'est que là où l'État est absent, l'Église est présente. Et dans l'esprit de notre école catholique, c'est que dans chaque école, il faut recruter 2 enfants indigents dont les parents ne peuvent pas payer. On peut les recruter et les avoir dans la classe du CI jusqu'au CM2 ou de la 6e jusqu'en terminale à la charge de l'école. Parce que l'école catholique est à but non lucratif. Što se tiče pitanja vjere, moja majka je, zahvaljujući misionarima, čula za Isusa Krista. Njezini roditelji nisu bili u vjeri, barem u katoličkoj vjeri ne. Tamo imamo animizam to su domaće tradicionalne religije. Tamo nemamo ni ateista, dakle, tako da Afrikanac,
ljudi kod mene, svako u nešto vjeruje. Da li će to zvati, ne znam, nekom silom, da li će zvati, da li će neko veliko stablo, stoljetno stablo biti njemu znak određenog božanstva, to je nebitno, ne? Ali u nešto vjeruje. Tako da moji djedovi i bake s jedne i s druge strane nisu bili u vjeri u katoličkoj, nego su bili u tom animizmu. Moja majka je pomoću misionara upoznala katoličku vjeru, krenula na vjeronauk, primila sakramente, dok moj otac s druge strane je više bio njegova obitelj, a više bila muslimanska obitelj. Tako da je moj otac bio musliman. Dakle, dok se nije upoznao sa mojom majkom, kao što se kaže kod mene, što žena hoće, to i Bog hoće. Prema tome, kada je majka postavila uvjet za brak i da se moj otac obrati u katoličku vjeru, ona je na tome i dobila. Tako da je otac se obratio u katoličku vjeru zahvaljujući majčinoj vjeri i zahtjevu, odnosno uvjetu. I tako smo mi kao djeca rođena u katoličkoj obitelji već, jer su se oni crkveno vjenčali. Dosta su sada angažirali u katoličkoj vjeri, tako da možda sam ja jedna od rijetkih slučajeva u Africi, možda sada u novije vrijeme nije to više toliko rijetko, ali u to vrijeme to je rijetki slučaj, prvo da se netko obrati iz muslimanske vjere u katoličku, a drugo da se sva djeca rađaju iz katoličke obitelji. Ne? Tako da to je rijetkost i mislim da je to meni milost. To je zapravo, evo, to je kontekst moga rođenja, i kontekst zapravo i moje vjere. Tako da to kod nas se podrazumijeva da se ide na misu nedjeljom, da se ide na vjeronauk i da primimo sakramente, tako da smo svi primili, imam inače 5 sestara i jednog brata. Da, evo, svi smo skroz u vjeri i svi su, koji su se već vjenčali, su se vjenčali u katoličkoj vjeri. A što se tiče dolaska u Hrvatsku, to je naravno pitanje katoličke vjere i rekao bih veličine i proročke dimenzije katoličke crkve. Mislim da je to, barem gledajući svoje perspektive, katolička crkva kojoj pripadam je ustanova u kojoj, gdje god se nalazim, u koju god crkvu ulazim, uvijek se osjećam doslovce kao doma. Mm-hmm. I dolazak misionara kod nas, Franja Jačmenica, tu iz Zagorja, Toni Štefan iz Međimurja, oni su, evo, Toni je bio 18 godina u mojoj biskupiji Portonovo, Franjo je bio 22 godine. Evo, kada je veličasni Toni završio svoje misijsko djelovanje u mojoj biskupiji, tada su se biskupi dogovorili da kao student dođem tu na studij. To znači da sam već bio bogoslovije, da sam se već pripremio za svećenika i onda sam preko njega došao nastaviti tu na Katoličkom bogoslovnom fakultetu s boravkom u bogosloviji, prateći program koji je ovdje predviđen za bogoslove. Evo, to je ta poveznica ili razlog mog dolaska ili prilika zapravo mog dolaska, a u tome, evo, vidim, zato govorimo o veličini katoličke crkve i toj proročkoj dimenziji. To je mala gesta u tom trenutku, ali koja je donijela u mom osobnom životu, ali u životu mnogih ljudi s kojima se družim, velike, velike promjene. Postoji jedan izraz u Hrvatskoj koji sam tamo čuo u bogosloviji. Mi studenti imamo ručak zajedno, svatko pije što hoće, ništa ne nedostaje. I onda na kraju toga bogoslovi kaže idemo na kavu. Ta rečenica me toliko živcirala. Zašto? Zato što sam se uvijek pitao, dobro, dečki, što smo tu radili do sada? Jeli smo, pili smo, svatko je mogao popiti kavu ili što god je htio, a vi bi još sada nakon toga išli na kavu. S vremenom sam shvatio zapravo da je to jedna hrvatska kultura koja ne znači ništa više ni manje nego idemo se družiti i usput tračati malo. Ili evo, malo dijeliti neke informacije. Onda s vremenom to je prihvaćao. Mislim, možda je meni teško palo tada, zato što niti sam još dobro razumio jezik i imao sam pred sobom puno izazova učiti jezik, naučiti to, polagati ispite na tom jeziku, učiti za ispite. Imao sam pred sobom stvarno puno posla, a onda gubiti vrijeme negdje u kafiću, a ja dolazim iz konteksta u kojem nemam kafić, ne znam ja što je to kafić. Nikada nisam izašao van u svojoj zemlji,
moj izlazak je evo, druženje sa susjedima, prijateljima i to je to, to je domet našega druženja, a dođeš tu, potpuno drugačija kultura, drugačiji kontekst, ide se na kavu, provodi se i sate na kavi. Evo, to me malo baš šokiralo u tom smislu kulture, ali evo, danas nastojim se odazvati svakoj kavi. Sam zavolio to. Ovdje svakako, možda tu bi bilo dobro vidjeti neku usporedbu, dakle, sa mladima u Africi, u Beninu i s mladima ovdje. Svaka kultura, svaka sredina ima neke svoje poteškoće, neke izazove. Kad čovjek dođe u Afriku, onda će vidjeti zapravo iz ovoga konteksta, jednostavno dođe do vrlo jasnog zaključka, ja uopće nemam problem kada vidim čime se ljudi bore tamo. Ne? Prema tome, mladi tamo će se boriti s tim kako uopće dobiti priliku da se obrazuju, da idu na fakultet, da idu u školu. To su njihovi glavni problemi. Nemaju oni problema sa smislom života, nemaju problema sa odnosima, nemaju problema sa depresijom, nemaju problema sa stresom. Dakle, to su depresija, stres, to su nama nepoznati pojmovi. Zato što je društvo toliko ustrojeno, toliko dinamično tamo, da ne stigneš biti u stresu ili ne znam, u depresiji. Jer si nosite. I kada nemaš posla, dakle, zajednica te nosi. Prema tome, njihove brige tamo su više, rekao bih, materijalne naravi. Materijalne naravi u smislu kako uspjeti u životu nešto postići, dakle, imati priliku za školovanje. Ovdje imamo sve to, sve imamo te prilike, barem oni koji žele, uvijek mogu naći tu prilike, ali onda imamo drugi problem, a to je problem smisla života. Dakle, i čak kada mnogi upisuju neke studije zbog raznih poteškoća s kojima se susreću, postavljaju u pitanje smisla toga studija i da li će moći jednog dana od toga živjeti. Drugo, pitanje nedostatka hrabrosti da se odlučuju za ovoga ili onog partnera. I tu mi se čini da postavljaju si ili drugima previše neke zahtjeve, kao da osoba mora biti savršena da bi se odlučili za brak s njom. A zapravo ni sami, niko od nas nije savršen i ni jedan brak nikada neće biti savršen. To je sada pitanje koliko je čovjek spreman odreći se nečega svojega i prilagoditi se drugome da bi stvarali nešto zajedno. Tu su i drugi problemi s kojima se susreću, a to je, dakle, osim izbora partnera, to je pitanje obiteljskog atmosfera u obitelji. Dakle, gdje mnogi imaju zaista teške životne obiteljske situacije. Pitanje zlostavljanja u obitelji. Ne bi vjerovali koliko mladi trpe i muče se zbog toga što u njihovim obiteljima proživljavaju takve neke stvari. Pitanje raznih ovisnosti kako u njihovim osobnim životima, tako i u životu njihove obitelji. Dakle, da otac ili majka, da neko od roditelja ima problema ili sa alkoholom, sa drogom ili sa kockom, tim stvarima koji jednostavno pred kojima su obeshrabreni. I pitaju se zašto je meni Bog dao takve roditelje. Dakle, to su stvari s kojima se muče do te mjere da će mnogi stvarno početi postavljati pitanje o smislu svoga života i ovo što je to prolaze, ima li uopće smisla živjeti to kada nam je u doma ovako situacija bez veze. I ima ljudi koji jednostavno su uvjereni da hodaju ovom zemljom, a da ih nitko nigdje ne čeka. Zato što dođe doma napeto, ne uspjeva naći nekog dobrog prijatelja koji će ga razumjeti, zato što je svatko u nekim svojim obvezama, ljudi nisu strpljivi. Ono što je zanimljivo u Zagrebu, zanimljivo je da studenti dolaze sa raznih strana. Iz malih sredina gdje su nošeni, a odjedan put dođu u Zagreb i prepušteni su sebi, nitko nema vremena za sebe, za drugoga. A zapravo to je privid, to je samo nedostatak ili prilagođavanje nekakvom prividnom načinu života i da se ljudi ne otvaraju dovoljno drugome. I onda smo otuđeni, dakle, to je jedan problem, otuđenost. Rekao bih da smo zajedno, ali sami. Dakle, to su probleme s kojima ljudi dolaze, naravno, kao sveučilišni kapelan na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, postoji i ona duhovna dimenzija
poteškoća, pitanje pouzdanja u Boga, pitanje Božje volje u našem životu, pitanje kako ispravno moliti, pitanje kako se nositi sa trenucima u kojima imamo osjećaj da nas je Bog napustio, da nas Bog ne uslišava, ili neke dileme vezane uz moralna pitanja ili moralni nauk crkve i tako dalje. Tu ima puno toga i drago mi je da studenti na sveučilištu znaju da je svećenik ovdje na raspolaganju, ne kao njihov profesor, nego kao prijatelj, kao duhovnik, kao onaj kod koga mogu kucati, ne zbog toga što se žele vjenčati pa traže neki papir ili žele biti nekome kum pa onda žele papir, ne trebaju nikakvu potvrdu, ne trebaju administratora, trebaju duhovnika i mnogi to dobro iskoriste. Ono što bi ja možda poručio je da zapravo da svatko od nas, bez obzira na njegov svjetonazor, duboko u sebi ipak nosi neku težu, nešto što ga sam, što ga nadilazi sam, možemo tako reći. I to u tome mi prepoznajemo određenu prisutnost Boga u našem životu. Drugo, da bez obzira na to što nam možda puno toga ne uspijeva u životu, to ne znači da nikada nećemo doći do razine zadovoljstva koje želimo. Jer zadovoljstvo ne proizlazi iz tome je li imam dovoljno materijalno dobro, nešto materijalno, novaca, ne znam što god, ili sam siromašan. Mislim da nitko nije ispunjen time što je siromašan ili što je bogat. Nego zapravo koliko uspijeva nalaziti smisao u stanju u kojem se nalazi. Da li je bogat ili siromašan. To je nešto što bih htio da nekako shvatimo, da vrijednost našega života, da smisao našega života ne ovisi o tome što imamo ili nemamo. Nego koliko, kako postupamo sa životom, kako primamo svakodnevni životni izazov i u tome nalaziti snagu za dalje. Drugo, da svatko od nas stvarno, bez obzira na sve što god ko mislio, ima svoj put. I nismo ovdje postavljeni bez veze. Dakle, ali pronaći sad taj svoj put, ja mislim da se u tome nalazi prava sreća. Dakle, put mogu pronaći ako znam dobro promatrati događaje oko mene, svaki susret, pogotovo svaki susret, jer činjenica je da, evo, nedavno sam pokopao jednog studenta kojega su roditelji našli ujutro mrtvog. A dan prije su razgovarali, žezali se zajedno u obitelji. Znači zapravo da svaki trenutak može biti posebno. Nije bio bolestan. Dakle, to znači danas, ovaj trenutak koji imam, to je prilika koju je meni Bog dao. Što će biti sutra, stvarno nije u mojoj moći. I sljedeća stvar, ne trpjeti unaprijed zbog nečega što može biti, a ne mora biti. Mislim da smo preopterećeni budućnošću, što će biti sa mnom, kako ću nešto ostvariti, do te mjere da zaboravimo živjeti danas, da zaboravimo živjeti ovaj trenutak. Ja obično volim prikazati kroz sliku čovjeka koji hoda, evo, ulicom, vidi da je oblačno, nema kišobran, pa vidi rijeku i odmah se baci u rijeku da bude mokar prije nego pada kiša. To preneseno, ako prenosimo u naš život, primijenimo naš život na naš život, onda ćemo shvatiti da u mnogo čemu mi trpimo unaprijed zbog nečega što se nama može dogoditi, a ne čekamo trenutak. Dakle, onda unaprijed se bacimo u rijeku ili ne znam što, a poslije možda ne pada kiša. Poslije ne bude tako grozno kako smo mislili. I onda gubimo radost ovoga trenutka. Svaki trenutak je prigodan za radost, za sreću, za druženje, za ispunjenje. I kao mladi čovjek bi trebali to iskoristiti. Ne? I da nijedna situacija nije toliko grozna da iz toga ne možemo izaći. Zaista imam studente koji dolaze tu sa raznim užasnim problemima. Ali ono što me oduševljava kod mnogih je, vidim da nose još uvijek tu vetrinu. Ako ne progovore, čovjek nikada ne bi znao što sve nose. A kada to progovore, stvarno svaka ti čast što to nosiš i što ideš u susret životu s hrabro. I to je ono što mogu i poručiti ljudima. Hrvatska, ja vjerujem da je još uvijek zemlja blagostanja. Bez obzira na odlaske i bez obzira na ekonomske krize ili razne poteškoće, ali ja mislim da je još uvijek zemlja u kojoj čovjek može uspjeti i mora uspjeti, jer je blagoslovena zemlja raznim prirodnim resursima,
i da ne trebamo gledati nužno što rade političari, nego kao pojedinci što mi radimo da promijenimo tamo gdje se nalazimo. Da promijenimo i sebe naravno na bolje i da promijenimo, da pomažemo drugima da vide neku perspektivu, da postaju optimistični, a ne da stalno se gunđamo, negativno ističemo, to nikamo neće voditi. Hrvatsku neće graditi ljudi izvana, Hrvatsku će graditi Hrvate, Hrvatsku će graditi oni kojima je stalo do Hrvatske i mislim da tu ne smijemo ni izgubiti tu dimenziju, rekao bih, ispravne domoljubnosti. To je, usuđujem se reći da je to Božja zapovijed. A mrziti svoju zemlju zbog ovoga ili onoga, to nije ispravan put. Ljubiti svoju zemlju unatoč svemu, to je ispravan put.